Kreativnost i idejama nikada kraja kada su u pitanju djeca i njihova djela. Tako je i u slučaju malih dubrovačkih robotičara koji rade liftove, bankomate, semafore i brojne druge projekte. Radi se o izvan nastavnoj aktivnosti mladi robotičari koja traje nekih 12 godina, a ja sam ovdje s njima aktivan, dakle, zadnjih 8 godina. Naslijedio sam bivšeg kolegu. Ideja je mladi robotičari, upravo zbog toga što je robotika jedna nova znanstvena aktivnost koja traje zadnjih 20-30 godina intenzivno u svijetu i Europi, pa tako se i Hrvatska, dakle, priklonila tim nekakvim trendovima, gdje se zabilježio ogroman interes upravo mladih populacije u osnovnim i srednjim školama i na taj način, naravno, i mi smo se uključili u te tokove i želimo sudjelovati i na raznim edukacijama, seminarima, školama, ljetnim, zimskim, koji se održavaju upravo u Hrvatskoj i pokušati što više zainteresirati mlade. To je redovit program koji traje i održava se jedanput tjedno po dva školska sata, 6. i 7. sata. To je upravo ona aktivnost u kojoj su učenici uključuju samovoljno. Za ovu godinu počet ćemo od nekakvih 12 učenika. Postoji razlog zbog čega neko će reći da je to mali broj. To je jedna grupa učenika koja nije mala iz razloga što ja sam s njima ne mogu više. Jednostavno ne mogu posvetiti dovoljno pažnje svakom od njih iz razloga što se nastava sastoji iz prvog teoretskog dijela, kraćeg teoretskog dijela, kasnije dužeg praktičnog dijela. Jednostavno radi se o mladim učenicima, 5. i 6. razred, naravno i 7. i 8. koji kasnije to i bolje shvaćaju i bolje prate, gdje ja moram svakom od njih posvetiti pažnju. I sad jednostavno ne stignem na nekakvi sat ili dva, ne stignem svakome posvetiti pažnju, tako da je brojka 12 sasvim dovoljna. Oni rado sudjeluju u ovoj nastavi i ovoj izvannastavnoj aktivnosti, gdje se njih prijavi uvijek redovito više nego što ih ja mogu primiti. Kad spomenem da idu na neku dodatnu edukaciju, a bude tih edukacija tokom godine, dakle, evo, dva učenika su bila lani u Kraljevici 5 dana na školi robotike naprednoj, onoj elementarnoj i naprednoj, gdje su pokupili jako puno znanja, jer to su s njima radili veći stručnjaci nego što sam ja. Dakle, oni su napravili pravu edukaciju u pravoj učionici sa pravom opremom, tako da su oni sad jedan korak krenuli naprijed, jeli, još više nego što su do sad bili. A ja sam također sudjelujem, i mi nastavnici tehničke kulture u Dubrovniku sudjelujemo na tim školama, bude i u Kraljevici, bude u nekim drugim centrima po Hrvatskoj, dođu oni u Dubrovnik, budu i tu ove škole, tako da edukacija nikad dosta, jel? Iz razloga što ta robotika napreduje, oprema napreduje, pa moraš sudjelovati da bi mogao pratiti. Pa pod upetom razgledu sam se išao javiti, ali nije bilo mjesta, pa sam onda ušao sam na razgledu javio. I došla sam na robotiku i svidjela mi se odmah druga dana. Pa napravio sam trčeća svjetla, napravio sam semafore, ovak tu kolica. I napravio sam dosta još manjih stvari. Ovo je dobar kar, on se koristio na dobalci koja se prvi put bila održala u Dubrovniku, ja mislim da je 2011. godine. I dakle, ovo je napravila tvrtka Inovatik i ne koristimo Robo Pro za programiranje, koristimo QBasic. I dakle, onda je tako što je trebao ići po crti i onda je trebao, kao pravaka biti, trebao je po gotovima, samo što je bilo kao robot, umjesto čovjeka. Imam, znači, ova kolica koja se ja sam napravio, nisu još dovršena, ali ona samljenja tako, znači ovdje motori koji će pokretati ovo i fototranzistori, to su senzori, znači koji će on pratiti ovu ovdje crtu i on će ako crta ide ono u stranu i on će krenuti u stranu. Ovo je robotska ruka, dakle ona radi tako da kad se tu spoji struja, pritisne se ovo tipkalo i ono uhvati tu što mu se stavi i digne ga, okrene i ovdje ga spusti. Recimo, bio sam u Kraljevici na tečaju robotike, 5 dana, je bilo preko proljetnih praznika
I također sam bio na državnom natjecanju. Natjecanje je jedna posebna priča gdje mi sudjelujemo svake godine na, imamo dakle prvo školsko natjecanje, ono preliminarno gdje pobjedi jedan od njih, meni je, kažem ja njima, svejedno, pobjedit će najbolji, koji je to u trenutku najsposobniji. On sudjeluje na županijskom natjecanju i sa županijskog natjecanja, ako pobjedi dakle u županiji, odlazi na državno natjecanje. Mi smo već dva puta sudjelovali na državnim natjecanjima, tu je učenik također koji je bio na lanskom državnom natjecanju u Primoštenu. Dakle, taj maksimum nekakav državno natjecanje, mi redovito nastupimo na tim natjecanjima, uz ove ipak naglašavamo skromne uvjete koje imamo u odnosu na neke druge škole, ja znam dakle da su oni opremljeniji i da njima cijela ova priča lakše ide. Jel? Koristimo sredstva za rad, kompjutere, koristimo, vidjet ćete poslije, takozvani interfejs, engleska riječ interfejs, jedan uređaj, hrvatska riječ je sučelje, uređaj bez kojeg cijela priča nema smisla, dakle on se nalazi između kompjutera, računala i onoga izvršnog dijela, dakle one same robotske radnje, same konstrukcije koje obavlja nekakvu simulaciju iz pravog života, to je bankomat, rad bankomata, na primjer, to je robotska kolica, to je lift i tako dalje, koji učenici izrađuju od konstrukcijskih dijelova Fisher Technic, programiraju u kompjuteru u RoboPro programu i kasnije preko upravo tog sučelja interfejsa povezuju cijelu tu priču. A taj interfejs je strahovito skup. Imamo ih dva ili tri, prema tome dva, tri učenika mogu raditi u isto vrijeme programiranje. A za to vrijeme drugi učenici rade, na primjer, konstrukciju nekakve robota ili nečega drugoga. I onda, kažem, malo su tu uvjeti takvi kakvi jesu, ali evo, dobro voljom ravnateljice od prošle godine možemo koristiti kompjutere u informatičkoj učionici, tamo ih ima negdje 20-tak, pa evo, sa strane kompjutera smo sigurni da to imamo, jel? Sad, malo pomalo, svake godine nabavljamo opremu, evo i ove godine planiram, dakle, kupiti još jedan taj interfejs, pa jedan po jedan, doći ćemo nekog broja 10-tak, 15, tako da možemo uključiti isto vrijeme više učenika. Na sreću postoji zajednica tehničke kulture, to je jedna zajednica koja djeluje neovisno o ministarstvu, odnosno neovisno o nekakvim financijama kojima brata Ministarstvo prosvjete Republike Hrvatske. Zajednica tehničke kulture ima vlastita sredstva, razno razne donacije izvani, njihova samofinanciranje itd. Gdje oni ulažu ta sredstva u sve škole u Hrvatskoj, osnovne i srednje, upravo za edukaciju mladih, za podizanje nivoa tehničke svijesti itd. I onda s te strane mi dobijamo jedan iznos pred novu godinu koji moramo potrošiti, dakle nešto se radi, nešto se događa, ako ga ne potrošimo onda oni dalje ne ulažu i kupujemo upravo tu opremu koja je, kažem, skupa, nažalost, to je dosta skupa robotička oprema, ali malo pomalo skupit ćemo, opremit ćemo tu radionicu kako treba. Ja ovdje programiram i radim strojeve, imam sam strojeve. A ljubav prema robotici se pojavila u petom razredu, ali nije bilo mjesta, tako da sam počeo u šestom. Među dražima su mi bankomat i lift. Lift još nisam stigao programirati, ali bankomat jesam. Upravo ga spajam na interfejs pomoću kojeg ću upravljati njime. Pa potrebno je dosta ovakvih dijelova koji uopće prave strukturu cijelog tijela, i potrebni su elektronički dijelovi koji uopće pokreću ili nešto rade. Što se tiče bankomata, nam je trebao motor, lampica tu dole, senzor koji osjeća svjetlost lampice tu i interfejs. Interfejs je kojena kutica u kojoj se spoje kabeli da bi mogao preko računala upravljati njime. Potreban nam je senzor, ovaj ođe, lampica koja se nalazi ođe i motor koji pokreće cijelu konstrukciju. I potreban nam je program u RoboPro. I sada interfejs. Spojio sam žice s bankomata na interfejs, interfejs u kompjuter. Ovo se vrti sve dok senzor prestane osjećati ti svjetlost, stavio sam karticu i počeo izbacivati. I to će raditi sve dok ne izvadimo. Jednog dana smo imali robotiku i došlo mi je na pamet da napravim nešto što nisam još napravio i napravio sam lift. Samo za pokračanje mi je trebao
bio potreban adapter i motor. I ovo ođe, po čemu ide. I to je sve. I ovaj ođe dio koji klizi po ovome. To je sve za pokrećanje, ali kad bi napravio cijeli program, bio bi mi potrebni tipkala, lampice i ovo što sam prije nabrojio. Pa za mene osobno je važna jer mi pomaže u svakidašnjem životu. Pa ako nešto ne znam i moji ukućani to ne znaju, pogledam na internetu, a kad mi je dosadno, otiđem na internet i igram igrice. Oni su tužni što odlaze, veseli što odlaze u srednju školu, a tužni što odlaze sa robotike. To su mi zadnji put rekli. I da će oni doći u slobodno vrijeme i meni dati ruke ovdje oko mladi, da će meni kao pomoći, tako dalje. Kažem velika vam hvala, ako budete došli rado, ako ne, također velika vam hvala, Eli, što ste bili tu. Oni su svakako usmjereni ka tehničkoj misli. Dakle, tehnička zamisao njima u glavi. Sad, je li to nešto u vezi robotike? Nažalost, robotika je ipak još uvijek u Hrvatskoj u povojima. Dakle, u nekom početku, jest da to traje 20-30 godina u Hrvatskoj, ali ipak u odnosu na svijet, na Europu, bogate zemlje, malo se još uvijek ulaže u tu znanost i tako da, također i u mlade. Ali, kažem, oni će se vjerojatno usmjeriti u neku drugu tehničku struku, tipa elektronike, elektrotehnike, informatike, što je sve usko vezano. Jel? Ovo im je dakle nekakva oskočna daska, nekakav motiv više, jel tako se to može reći. Kao mlađi sam se zainteresirao za informatiku, kompjutere i to sve, pa kad sam čuo da je profesor ovdje organizira ovu malu robotiku, sam se priključio. Pa prvo sam radio jedan mali zračni kompresor koji ono, pumpa zrak. I onda sam počeo raditi dosta sa semaforima i usklađivanjem i tako. Pa cijelo vrijeme sam sa ocem bio u prometu, dosta putujem, pa uvijek je bilo nekakvih problema, radovi na cesti ili nešto. Pa evo, pokušao sam simulirati sam to. Semafori su napravljeni tako da budu usklađeni, oni su na raskršu, tako da samo reguliraju promet. Evo. Znači, svijetle crveno i zeleno. Ovdje se pali žuto, prelazi crveno-zeleno. Ovdje se opet pali žuto i tako idu naizmjenično. A potreban je program za programiranje RoboPro, potreban je jedan interfejs, to je sučelje. Potrebne su žarulice, konstrukcijski materijali, naravno žice. Isto doma malo vježbam, nemam ovih dijelova i toga, ali vježbam ono, kompjuter, praksu. Pa važno je, dosta ljudi koristi, važan je internet, televizija, informatički ovi mediji, sve vrste informatike. Pa da zna programira, da zna se snaći s kompjuterima, da zna popraviti neke manje stvari i tako. Ja ih ne nagovaram, oni dolaze sami i uvijek je puno veći broj nego što ih stvarno mogu primiti ovdje. Motiva njima ne fali, a ako treba reći neki motiv, nekakav dodatni obrazloženje zbog čega tu biti, zanimljivo je. Dakle, kad je mladom čovjeku nešto zanimljivo, onda on to rado pohađa. Radimo kroz igru pametne stvari, a to je njima najvažnije. Dakle, oni ne vole da ih tupimo sa nekim činjenicama, sa nekom teorijom. Njima treba što više praktičnog rada, praktičnog dokazivanja. Radi se na računalu, što je također njima jako zanimljivo i s čime se oni u biti druže veći dio dana. I evo, to je dovoljno da ih već zainteresiraš. Baciš im bubicu u uho i dovoljno.